Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Dobila sam ovaj prekrasan kosori air fryer i danas ću vam pokazati kako u njemu pripremiti zdravu piletinu sa puno povrća. Air fryer, ili kako ga još nazivaju friteza na vrući zrak, odličan je uređaj koji omogućuje brzu i jednostavnu pripremu ukusnih obroka, a uz puno manju količinu ulja. Ovaj ručak moji ukućani jako vole, zato ga radim vrlo često, jednostavan je za napraviti, brz i vrlo ukusan. Za ovo jelo trebamo 450 g krumpira kojeg ćemo prvo oguliti, oprati, pa posušiti. Režemo ga na polovice ili četvrtine, ovisno o veličini krumpira. Uzela sam i 450 g pilećih filea koje ću narezati na manje komade od oko 4 cm dužine. Na komade otprilike iste veličine narezat ću i 2 paprike koje sam ranije oprala i posušila. Za ljepši izgled jela odaberite paprike različite boje. Trebamo i jedan veći crveni luk kojeg ću prvo narezati po pola, pa svaku polovicu još na 4 dijela. Ogulit ću i 2 veće mrkve, te također narezati na komade od oko 4 cm dužine. U veću posudu ubacit ćemo narezani krumpir i mrkvu, pa ih posoliti i popapriti. Dodat ću i 2 žlice ulja, pa sve dobro izmiješati. Ovako pripremljeni krumpir i mrkva idu prvi na pečenje. Izvadit ću košaricu od kosori friteze na vruć zrak, u nju ubaciti krumpir i mrkvu, još malo promiješati, te vratiti u uređaj. Namjestit ću fritezu na 200 stupnjeva 10 minuta. Za to vrijeme u veću posudu ubacit ćemo sve ostale narezane sastojke, papriku, luk i meso. Sve ćemo posoliti, pa popapriti, dodati 3 žlice ulja i dobro izmiješati. Kada friteza završi prvih 10 minuta, izvadit ćemo košaricu i u nju dodati preostale sastojke. Sve ću opet dobro izmiješati i vratiti u fritezu. Opet je namještamo na 200 stupnjeva 10 minuta. Nakon toga još jednom vadimo košaricu kako bi dobro izmiješali sastojke. Te je vraćamo nazad u fritezu na finalnih 10 minuta na istoj temperaturi. Za to vrijeme možete pripremiti i neki umak. Ja sam se odlučila za mješavinu kečapa i barbecue sosa. Prema želji možete napraviti i neki drugi umak po svojem ukusu. Friteza javlja da je vrijeme isteklo i kao što možete vidjeti, sastojci su se lijepo ispekli. Jelo je odmah spremno za posluživanje.
Jelo je gotovo i baš me zanima kako je ispalo. Jelo je jako fino, meso je sočno, povrće također i preporučila bi ga svakom ljubitelju dobrog zalogaja. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam lajkić, a mi se uskoro vidimo sa novim receptom. Bye!